Varaždin kao grad, ali i cijelo okolno područje oduvijek nudi mnogo toga u malo prostora. Od povijesne baštine koja priča bajku uvijek iznova, do modernih zdanja koja nude novu perspektivu na cijeli ovaj kraj. U svemu tome, najljepšim rukopisom potpisala se i priroda, koja ovdje u svako doba godine nudi komadić svoje čarolije. Ovaj kraj oduvijek je bio poznat po obrtnicima koji su svojim rukama stvarali vrijednost. U tome su nerijetko bili i inovativni. Takav je slučaj s ovom obitelji koja je varaždinskom kraju dala dodanu vrijednost proizvodnjom bilja. I to na sasvim poseban način. Dakle, mi ovdje u Hrvatskom Zagorju, u biti u Novom Marofu, imamo 6 hektara ljekovitog bilja. Sadimo, prva biljka nam je bila matišak ili melisa, u nju smo se zaljubili od prvog dana zbog prekrasnih njezinih ljekovitih svojstava. Danas ćemo napraviti jedan naš melem. Na bazi je prirodnih sastojaka, naravno svi sastojci su ekološki. Sastoji se znači od macerata nevena u maslinovom ulju. Isto tako radimo na bazi voska od masline, karite maslac i kakao maslac, tako da bi kremica bila ili melem maziva, da bi imala svojstva vlaženja kože, zarastanja rana. I nije ovo jedini takav primjer, jer posljednjih godina sjever Hrvatske postaje sve zanimljiviji turistima željni prirode, običaja, ljudi, uživanja u onom izvornom kojemu je dodan suvremeni šarm domaćina. U želji da zahtjevnom tržištu ponudi što kvalitetniji i drugačiji doživljaj, Turistička zajednica Varaždinske županije pokrenula je projekt Kuća za odmor s pričom. Na početku je bila jedna kućica, autohtona zagorska kućica, stara točno 140 godina, u kojoj su ljudi nekad živjeli, tako da ima svoju povijest i svoju lijepu tradiciju i priču. Uredili smo ju u tradicionalnom zagorskom stilu. Dolazi nam puno gostiju iz ostalih dijelova Hrvatske, iz Primorske Hrvatske, iz Istre i Dalmacije. Uzmu naše imanje kao bazu i onda obilaze znamenitosti Hrvatskog Zagorja. Filozofija tima koji stoji iza organizacije avanturističkog izričaja turističkog potencijala varaždinskog područja jednostavna je. Prenijeti njihovu ljubav prema prirodi nama koji ćemo doći kao gosti željni nekog novog, drugačijeg doživljaja. Mi ovdje nudimo jedan drugačiji vid turizma, odmora. Dakle, to je avanturistički turizam. Dakle, u ponudi imamo off-road adrenalinske vožnje sa Land Rover Defenderima, plovidbu rijekom Dravom, u raftnim čamcima, sa sup daskama. I onda još unutra sve to lijepo kombiniramo i kupanje, koje rijeka Drava je savršena za kupanje. Tako da klinci u stvari najčešće posle izleta vele: joj mama, tata, ja više nikad ne idem na more, ja idem na Dravu. Ovaj kraj prepun je neočekivanih obrata, baš kao što smo i predvidjeli. No ono što je konstanta su domaćini. Ljudi koji daju sve od sebe da gostu ponude najviše od onog što imaju. Kakve li sreće osjetiti se barem na kratko gostom u varaždinskom kraju. Put nas dalje vodi do Udruge majstorica Lepoglavske čipke Varaždin. Bakica Franciska Duboveća, koja nas je prva učila izradu lepoglavske čipke, ona je rekla: pucike, kad sam ja bila mlada, ja sam za čipku, i pokazala nam je ovu veličinu, kupila sebi kravicu. Veli, to je bila velika vrijednost. Moglo bi se u ovom kraju šetati i otkrivati još danima i dalje nam ne bi bilo dosta, jer ovdje svaka kuća i svaka osoba priča svoju priču. Na sjeveru Hrvatske, tu gdje se obronci Alpa spajaju s Panonskom nizinom, nalazi se kraj prepun zanimljivosti, doživljaja i ugode. Fosilni vulkani, spilje, poludrago kamenje, šume, parkovi prirode, stari dvorci i utvrde, termalni izvori te očuvana tradicija življenja. Svi oni daju svoj obol ovoj priči. No, kako bismo mogli staviti točku na i kad ne bismo okusili hranu ovog područja? Bila bi to velika pogreška koju si nećemo, a nadamo se ni vi, dopustiti. Evo, ovo što jedemo, to je juhica za koju možemo reći da je težačka juha. Dakle, ima špekeca, zatim su tu gljive i hajdina kaša. Opet, dakle, salata iz našega praktički okruženja, iz našega dvorišta. To je maslačak, domaća jaja i evo to u toj kombinaciji sa bućinim uljem. Evo raca iz krušne peći. Puna želuca i srca s uspomenama za cijeli život odlazimo kući. Iako je sve navedeno tek mala stranica prekrasne priče ovog kraja. Odmor kroz užitak otkrivanja prirode, običaja, ljudi te vrijeme koje vam u konačnici donosi toliko željeni mir. Sve je to bogato, vedro i za goste uvijek raspoloženo varaždinsko područje. Dobrodošli!